Sljedeća pojedinačna rasprava je poštovanog zastupnika Tomislava Lipošćaka. Zahvaljujem uvaženi potpredsjedniče, gospodine državni tajniče, ravnatelju Hrvatskog centra za razminiravanje. Pred nama je izvješće o provedbi plana protuminskog djelovanja za 2017. godinu i mislim da se svi ovdje prisutni možemo složiti da je pravovremeno i zapravo učinkovito rješavanje minskoga problema u RH od iznimne važnosti za sve nas. U prvom redu to je zbog očuvanja ljudskih života, ali i učinaka koje to ima na gospodarstvo, turizam, naravno i na ruralni razvoj. Prema podacima koje imamo pred sobom i podacima Hrvatskog centra za razminiravanje, više od 95% površina minski sumnjivih područja koja su preostala čine šume i šumska zemljišta. Moramo biti svjesni i činjenice da razminiravanje na takvim površinama iziskuje i dodatne napore i tehnologije, već samim time zbog specifičnosti terena na kojima se mine nalaze, konfiguracija i naravno i uvjetima rada na takvim terenima. Međutim, brojni su i benefiti, odnosno koristi zbog kojih je u svakom slučaju nužno ubrzati sve te procese. U prvom redu to je ljudski faktor i sigurnost. Naime, brojne su situacije u kojima su svi oni koji rade u šumarstvu, ne samo u šumarstvu nego i na šumi baziranim industrijama, odnosno djelatnostima, zatim druge interesne skupine poput lovaca, ribolovaca, planinara, izletnika i drugih. Oni svakodnevno izlažu zapravo svoje živote, osobito u tim rubnim dijelovima minski sumnjivih područja. Radno nedostupne površine, osobito govoreći tu o šumskim površinama, odražavaju se i na gospodarenje, odnosno možda bi bilo bolje reći na negospodarenje šumama, što uz gospodarski, odnosno financijski učinak nemogućnosti potrajnog gospodarenja šumama vuče za sobom i brojne druge probleme. Tu bi spomenuo i nemogućnost intervencija prilikom pojave i širenja određenih biljnih bolesti, biljnih štetnika, odnosno nametnika, te nemogućnosti struke da intervenira na takvim područjima koja su nedostupna, što za sobom vuče dodatne probleme, a kakve probleme može izazvati jedan štetnik tipa potkornjaka imali smo prilike vidjeti i nažalost gledati svaki dan i na području Gorskoga kotara. Osim ovih gospodarskih funkcija šuma, tu su i opće korisne funkcije šuma koje su također ovime narušene i kada se već dotičemo opće korisnih funkcija šuma, naglasio bih da se iz naknade za opće korisne funkcije šuma koja je vrlo često se spominje i na ovome mjestu sa nizom negativnih konotacija, čak 30% sredstava iz opće korisnih funkcija šuma koristi se upravo za razminiravanje minski sumnjivih područja. Također trebalo bi naglasiti da je taj iznos udvostručen u odnosu na nekakva prijašnja razdoblja kada je iznosio 13%. Dakle, iz tih se sredstava već za 2017. godinu omogućilo financiranje za razminiravanje 475 hektara šuma i šumskoga zemljišta. Također bitno je spomenuti da je sporazumom ministarstva i HCR-a za 2018. godinu upravo iz tih sredstava naknade za OKFŠ predviđeno je 55 milijuna kuna za sad. Naravno, ta sredstva se mogu kao i za 2017. povećati ukoliko priliv za tu naknadu bude veći, što iznosi više od 500 hektara šuma i šumskih zemljišta. Važno je naglasiti da su i Hrvatske šume i Ministarstvo poljoprivrede jedni od značajnijih donatora za razminiravanja. Spominjemo nekoliko projekata, važnost projekta Naturavita koju je potrebno ponovo podcrtati, odnosno razminiravanje, obnova i zaštita šuma i šumskih zemljišta u zaštićenim i Natura 2000 područjima u Dunavskoj i Dravskoj regiji koji bi se, naglasimo i to, trebao financirati sredstvima iz Europske unije. Jednako tako nastavak sustavnog razminiravanja gospodarskih šuma koja će osim potrebnog gospodarenja, znači i tog gospodarskog financijskog efekta omogućiti u prvom redu i sigurnost svih onih koji su zaposleni u šumarstvu, koji su vezani uz šumarstvo, ali i onih drugih koji se zatiču na tim područjima, što smo već spominjali, lovci, ribolovci, planinari, izletnici i naravno stanovništvo koje tamo živi. Međutim, ovom prilikom ja bih također apelirao još jednom i na sve nadležne institucije, na sve dionike koji se nalaze u ovome postupku, da učinimo sve da ubrzamo zapravo procese provedbe projekata, procese same, znači dobivanja projektnih dokumentacija kako bi sve te projekte mogli provoditi i zapravo završavati na vrijeme, jer nam je to svima, ja mislim, u interesu. I na kraju ne mogu ne spomenuti i naravno pohvaliti i županiju iz koje dolazim, to je Karlovačka županija,
koja se i u ovom izvješću koje nam je na klupama spominje kao jedan od donatora, ali jednako tako kao i potencijalni partner u projektu Karlovac Karst. Tim se projektom predviđa razminiravanje, ali i znači upravljanje na svim županijskim zaštićenim Natura 2000 područjima. Planira se razminiravanje i obnova šumskih ekosustava u predjelu Krpela. To je jedan predjel koji se nalazi zapravo oko kojega se nalazi područje na kojemu je bila nekadašnja vojarna Jugoslavenske narodne armije koja je nakon eksplozije i zapravo eksplozije toga skladišta u Domovinskom ratu ostavila za sebe jedan dobar dio zagađenog područja koje je ostalo sumnjivo i radno nedostupno. I evo na kraju zaključno mogu reći samo da se nadam da ćemo predviđeni plan kojim bi se Hrvatska očistila od mina koji smo prolongirali do 2026. ostvariti u za to predviđenom vremenu, te da u skoroj budućnosti svi naši šumari, lovci, planinari, izletnici, poljoprivrednici i svi zapravo stanovnici koji žive uz ta područja minski sumnjivih područja će moći bez bojazni i ugroze za vlastite živote na tim područjima raditi, privređivati i zapravo živjeti na miru u svojim sredinama. Hvala lijepo.